Dragi maturanti, dobar dan i dobrodošli u novu video lekciju za četvrti razred gimnazije. Danas je na redu video lekcija naziva Što je projekt? Multimedijski projekt. Ja sam profesorica Vesna Tomić. Od materijala za rad danas su vam dovoljni bilježnica, olovka i računalo. U današnjoj video lekciji naučit ćemo što je projekt, s naglaskom na multimedijski projekt, te proći jedan klasičan životni ciklus projekta. Možemo reći da je projekt skup aktivnosti u kojemu su jasno definirani ciljevi i očekivani rezultati, bilo materijalni ili nematerijalni, te određeni resursi. Također je važno naglasiti da projekt ima ograničeno trajanje. Svaki projekt se provodi kroz točno određene etape. Pa tako, životni ciklus projekta započinje njegovim pokretanjem. Nakon pokretanja projekta slijede planiranje, izvedba, kontrola i nadzor koji mogu biti prisutni u svim etapama projekta. Zatvaranje projekta je zadnja etapa njegovog životnog ciklusa. Za pokretanje projekta najprije će vam trebati ideja. Njezinom razradom polako dolazite do osmišljavanja projekta. Osim ideje, potrebno je postaviti i ciljeve projekta. Ciljevi moraju biti specifični, mjerljivi, dostižni i vremenski određeni. Faza pokretanja projekta završava prijedlogom projekta kojeg odobravaju svi njegovi sudionici. Primjerice, ako ste se natjecali iz informatike u kategoriji razvoj softvera, razrađujući svoju ideju, programa ili aplikacije koju planirate napraviti, od ideje došli ste do prijedloga projekta kojeg trebaju odobriti ostali članovi vašeg tima i profesor, odnosno mentor. Vremenski okvir za završetak projekta određen je kalendarom i propozicijama natjecanja. Možemo reći da je planiranje projekta najvažnija faza upravljanja projektom. Tijekom planiranja razrađuje se projektni plan u kojemu se definiraju aktivnosti i njihovi nositelji, te vremenski okvir za svaku pojedinu aktivnost. Osim projektnog plana, tijekom planiranja projekta nužno je zatvoriti i njegovu financijsku konstrukciju, odnosno izraditi financijski plan. Najviše vremena u projektu odlazi na samu izvedbu projekta. To je središnji dio projekta u kojem se odvijaju sve planirane aktivnosti. Evo još i nekoliko informacija o kontroli i nadzoru projekta. One se vrše tijekom cijelog projekta kako bi se osigurala kvaliteta rezultata projekta. Svaki projekt može biti brz, kvalitetan ili jeftin. Pa je često spominjani pojam u planu kvalitete takozvani projektni trokut. Naime, projekt može biti brz i kvalitetan, ali u tom slučaju neće biti jeftin. On može biti jeftin i kvalitetan, ali onda zasigurno neće biti brz. Isto tako, može biti brz i jeftin, ali onda moramo zakinuti njegovu kvalitetu. I završna faza životnog ciklusa projekta je zatvaranje projekta. U ovoj fazi potrebno je u potpunosti dovršiti projekt. To znači da trebamo završiti i prikupiti projektnu dokumentaciju te ispuniti sva potrebna izvješća. Također, potrebno je izdvojiti i prezentirati naučeno te napraviti izvještaj kojega treba prihvatiti naručitelj projekta. I eto nas kod centralnog pojma današnje video lekcije, to je multimedijski projekt.
Multimedijski projekt je u stvari projekt u kojem ćemo u prikazu rezultata koristiti multimediju. Najčešće će to biti multimedijska prezentacija ili u većim projektima mrežna stranica. Riječ multimedija, kombinacija riječi multi, odnosno mnogo, i mediji, što označava sustav prijenosa podataka. To znači da je multimedijski dokument onaj koji se sastoji od više različitih oblika podataka. To mogu biti kombinacije teksta, grafike, zvuka, videa ili animacije. Tipičan multimedijski dokument je mrežna stranica ili mrežno mjesto. Multimediju koristimo kako bi publici omogućili prikaz informacija na različite načine. Na taj način privlačimo njihovu pozornost i omogućujemo im bolje razumijevanje sadržaja. Naravno, kroz godine školovanja naučili ste da pretjerivanje s multimedijom može izazvati suprotan učinak od planiranog. Stoga je važno izbjegavati pretjerivanje. Već ste nekoliko puta kroz ovu video lekciju čuli da spominjem primjere multimedijskog dokumenta i to su najčešće bile prezentacije i mrežne stranice. Sada ću vam uz njih spomenuti i primjere digitalnih alata koji se mogu koristiti za njihovu izradu. Pa tako, prezentacije najčešće izrađujemo u PowerPointu, jer je najrašireniji, a u školama svima dostupan i besplatan. Međutim, u zadnje vrijeme je sve popularniji alat i Canva. U pozadini svake mrežne stranice nalazi se HTML i CSS. To ste naučili još u trećem razredu. No, rijetko ćemo kada uzeti editor i pisati kod u HTML-u i CSS-u. Češće ćemo za izradu mrežnih stranica koristiti neki od takozvanih what you see is what you get, odnosno ono što vidiš je ono što dobiješ programa. Neki od popularnijih alata koji su besplatni ili djelomično besplatni su Wix, Google Websites ili Weebly. Učenici i nastavnici Ekonomske i upravne škole iz Osijeka osmislili su i proveli školski projekt Osijek kroz povijest. Za prikaz rezultata izradili su mrežne stranice, pa možemo reći da se radi o primjeru multimedijskog projekta. Stranice su izrađene alatom Google Websites, a pogledajte ih na poveznici sites.google.com kroz View kroz Osijek kroz povijest. Jedan od alata koje sam vam spominjala za izradu primjerice multimedijskih prezentacija je i alat Canva. Ako sada niste koristili Canvu, ja bih iskoristila ovu priliku da vam istaknem neke od važnijih informacija i pokušam vas motivirati da ju upoznate. Canva je u stvari besplatan alat koji se vrlo često koristi i za izradu infografika, postera, letaka za ispis, ali i prezentacija te videozapisa koji su nama danas zanimljivi. Ono što ju odlikuje je moderan dizajn i jednostavnost korištenja. Isto tako, važno je naglasiti da Canva pripada u digitalne web alate, što znači da ju ne trebate instalirati na računalo, već sve radite kroz mrežni preglednik. Izrađeni dokument vrlo je jednostavno podijeliti, ispisati ili objaviti. Evo kratko ću vam pokazati kako je jednostavno izraditi prezentaciju u Canvi. Postoji niz, znači veliki broj različitih predložaka.
elemenata kao što su linije, oblici, grafika, naljepnice, fotografije, video i audio zapisi, te grafikoni ili tablice. Ne nađete li među predlošcima ono što vas zanima, možete elemente, slike, video zapise ili zvuk učitati i sa svojega računala. Naravno, na raspolaganju vam je i veliki broj različitih fontova. Wix je besplatan alat za izradu mrežnih stranica, odnosno cijelog mrežnog mjesta. Kao i Canva, odlikuje ga moderan dizajn i jednostavnost korištenja. Od dodavanja sve do uređivanja pojedinih stranica mrežnog mjesta. Sljedeći jednostavan i dostupan alat za izradu mrežnog mjesta je Google Sites. Za njegovo korištenje dovoljno je imati Google račun. Alat je dio Google diska. Jednostavno se kreira te uređuje dodavanjem različitih elemenata. I još jedan alat za izradu mrežnog mjesta koje vam mogu predložiti, jer ga također odlikuju jednostavnost i moderan dizajn, je alat Weebly. Taj alat pronađite na internetu i proučite sami. Tijekom sljedećih sati vaše nastave, zadatak će vam biti izraditi multimedijski projekt. Neke od ideja koje ću vam ja predložiti su primjerice utjecaj računalnih inovacija na kvalitetu života i okoliš. Zatim negativan utjecaj pretjerane uporabe informacijske i komunikacijske tehnologije na zdravlje. Ali i provjereni projekti izrade obrazovnog sadržaja za pripremu ispita državne mature. Vaš zadatak za kraj ove video lekcije je da odaberete temu multimedijskog projekta, te napravite projektni prijedlog i projektni plan. Zatim odaberite alat za predstavljanje rezultata. Kada napravite sve navedeno, svoje ideje i planove podijelite s nama na zajedničkoj ploči. Ploča se nalazi na poveznici koja je navedena na slajdu. Stigli smo do kraja današnje video lekcije. Veselim se rezultatima vašeg rada, prijedlozima projekata, samim izvedbama projekata i sve vas srdačno pozdravljam.